jezika, što sve nestane kada nestane jezik. I mislim da će se ovo zgodno nasloniti na ovu prethodnu temu koju je iznijela kolegica Bilbija, čini mi se. Dakle, u posljednjih 100 godina izumrlo je oko 400 jezika. A do kraja ovoga stoljeća većina znanstvenika slaže se da ćemo izgubiti oko 50% jezika koji se trenutno u svijetu govore. Oni pesimističniji kažu da ćemo izgubiti čak 90% jezika. S druge strane, prvih 10 jezika s najvećim brojem govornika pokriva pola svjetske populacije. Naravno, tu dominira engleski jezik kao nekakva nova lingua franca. E sada, pitanje je što u stvari nestane kada nestane jezik. Na ovo pitanje možemo gledati iz različitih perspektiva, ali ono što se svi slažemo jest da jezik nije samo sredstvo komunikacije ili zbroj riječi i gramatičkih pravila, već puno više od toga. Uostalom, kao što jako dobro znamo, svaka rasprava o jeziku je uvijek više od same rasprave o jeziku. To možemo vidjeti iz ovih današnjih izlaganja. Jezici sadrže posve specifična znanja o svijetu koji nas okružuje. A možemo se prisjetiti i Sapir-Whorfove hipoteze koja tvrdi da način na koji govorimo, jezik koji govorimo, utječe na način kako vidimo i shvaćamo svijet oko sebe. I da ne postoje dva posve ista jezika ili dva jezika koja su toliko slična da mogu predstavljati istu društvenu stvarnost. Jezik je naravno usko povezan s kulturom, pa možemo citirati Krobera koji kaže da je kultura u stvari nastala onda kada se razvio govor. Uostalom, svi ćemo se složiti da jezik koji se dugo, povijesno razvija uz određenu kulturu je najbolje, najdetaljnije u stanju izraziti sve njene artefakte i sve različite aspekte te kulture. Uklonimo li jezik iz određene kulture, jednim potezom lišili smo i njezinih pozdrava, kletvi, metafora, izreka, cjelokupne njene književne produkcije, mudrosti, molitvi itd. itd. Jezik je primarna oznaka ili simbol identiteta jer izražava kulturnu posebnost. Jezik igra središnju ulogu u oblikovanju izražavanju identiteta, posebno danas kada se destabiliziraju druge važne oznake identiteta, primjerice rasa, pa i nacija. Jezik je u korelaciji i s društvenim statusom i društvenom moći. Nažalost, mi sada nemamo vremena ulaziti detaljnije u odnos jezika i ovih drugih važnih područja, ali ćemo kazati nekoliko riječi o nečemu što ja smatram jako važnim u ovim vremenima u kojima živimo, a to je jezik i ideologija u postmodernoj eri. Još 60. godina Foucault, kao jedan od svećenika postmoderne, da tako kažem, tvrdi da je istina konstruirana i reproducirana u diskurzima koji pripadaju moćnima. Ovo je vrlo u stvari opasna tvrdnja, pokazuje se posljednjih desetljeća i po, ja bih rekla. Postmoderni opis jezika problematizira definiciju jezika kao fiksiranoga koda. Trenutno se u prostoru jezika i pomoću jezika vode žestoke ideološke bitke koje su najvidljivije u području rodne ideologije, identitetske politike, ideologije društvene pravde, ali ne onaj social justice u smislu onog zdravog liberalizma, nego nešto posve drugo. Ista sintagma, novo značenje. U vremenima u kojima živimo više no ikada prije, jezik i kulturu potrebno je zaštititi ne samo od utjecaja stranih, dominantnih, velikih jezika, već i od novih postmodernih ideologija koje pod krinkom znanstvenih spoznaja u stvari rastaču i dekonstruiraju znanstvena i civilizacijska postignuća takozvanog zapadnog svijeta, modernizma, prosvjetiteljstva, a pritom se služe upravo jezikom kako bi redefinirali postojeće opće poznate pojmove, riječi, sintagme, kolokacije i pretvaraju ih u nove ideološke maksime iza kojih se često kriju opasne i štetne manipulacije. U SAD-u i Kanadi danas recimo svjedočimo ratu ličnim zamjenicama. Pa pored ona imamo singularni they, them, xi, zi, ej itd. itd. A na Twitteru i drugim društvenim mrežama imamo preko 70 različitih rodova koji su u potpunosti odvojeni od znanosti i biološke podloge. Dakle, sve ovisi o osobnom dojmu i to čak ne bi bio problem da se radi o nekakvoj jezičnoj igri, ali je to ušlo i u zakonodavstvo nekih zemalja.
Naravno, nemamo danas vremena ulaziti u detalje svega toga zajedno. Ono što želimo napomenuti, kolegice i ja, naglasiti ovim radom je da sve spomenute i druge razine jezika, te njegov značaj, trebamo sustavno osvješćivati, posebno kod mladih generacija, jer upravo o njima ovisi budućnost naših nacionalnih jezika. U okviru ovoga istraživanja smo stoga proveli anketu u kojoj smo malo provjerili stavove studenata prema njihovim nacionalnim jezicima. I sada će kolegica Korljan Bešlić iznijeti rezultate te ankete. Dakle, kao što je kolegica najavila, proveli smo istraživanje na 57 ispitanika Filozofskog fakulteta u Splitu, od kojih je 30 bilo izvornih govornika hrvatskog jezika, španjolskog jezika 13, poljskog 5, kineskog 3, talijanskog 2, mađarskog 1, njemačkog 1, portugalskog 1, češkog 1. Naime, strani ispitanici, polaznici su Centra za hrvatske studije u svijetu, gdje su učili hrvatski jezik. Dob je od 19 do 56 godina, s tim da je naravno najviše ovih od 19 godina, a prema spolu 48 žena i 9 muškaraca. Ponuđena su im pitanja zatvorenog tipa, gdje su trebali uglavnom zaokružiti odgovore od 1 do 5, gdje 1 označava u potpunosti se ne slažem s navedenom tvrdnjom, do 5 u potpunosti se slažem. Većina će nas u poslovnoj i javnoj sferi govoriti jedan od velikih svjetskih jezika, a materinske i nacionalne jezike govorit ćemo samo u privatnoj sferi života. I vidimo kako su odgovorili Hrvati. Hrvati su ova plava kolumna, a stranci koje smo ovdje stavili pod samo jednu kolumnu su označeni zelenom bojom. Ovaj odgovor 4, donekle se slažem, odabralo je 37% Hrvata i 52% stranaca, dok je odgovor u potpunosti se slažem odabralo 13% Hrvata i 15% stranaca, sličan broj. Na tvrdnju u budućnosti će veliki jezici u potpunosti potisnuti male jezike koji će s vremenom u potpunosti izumrijeti, vidimo razliku u odgovorima, pa onda stranci se ne slažu sa 33%, dok vidimo ovdje najveći broj Hrvata, 36%, odabrao je ovu varijantu 4, dakle da se slažu s tom tvrdnjom. Nema razloga za zabrinutost, mali jezici nisu ni na kakav način ugroženi, s tim se u potpunosti ne slaže 40% Hrvata, donekle se ne slaže 47% Hrvata i u potpunosti se ne slaže 30% stranaca i 19% se ne slaže. Kad smo ispitivali jezik i identitet, postavili smo tvrdnju, jezik je iznimno važan za osobni identitet pojedinca i tu vidimo poklapanje razmišljanja i Hrvata i stranaca, gdje su uglavnom odabrali ove odgovore 4 i 5, dakle da se slažu. Slažem se i u potpunosti se slažem. S druge strane, jezik je važan, ali ne smatram da bih gubitkom jezika izgubio važan dio svog individualnog identiteta. U potpunosti se ne slaže 47% Hrvata i 38% stranaca, što je najveći broj. Na tvrdnju, jezik nema nikakva utjecaja na mene kao osobu i ne smatram ga važnom komponentom identiteta. Tu se slažu i Hrvati i stranci i ovaj odgovor 1 koji označava u potpunosti se ne slažem, odabralo je 87% Hrvata i 74% stranaca, što nam naglašava da je neraskidiva veza jezika i identiteta. Također smo postavili i pitanje zabrinjava li vas mogućnost gubitka svojega materinskog jezika, gdje nam oznaka 1 označava da, oznaka 2 ne, i ovdje vidimo veliku razliku među Hrvatima i strancima, gdje je 100% Hrvata odabralo ovaj odgovor da. Dakle, možemo reći da sve naše ispitanike kojima je hrvatski jezik materinski jezik zabrinjava, a 84% stranaca odabrala je odgovor ne.
Ovdje jasno moramo znati da je to velik broj onih čiji jezici nisu ugroženi. Kolegica je prespomenula engleski, španjolski, kineski, nisam sigurna, ili dakle ta tri kao velika jezika, i ovdje smo vidjeli da nam je najveći broj upravo tih ispitanika. Bilo bi zanimljivo zapravo i pogledati podijeljeno po nacijama kako je koji narod zabrinut za svoj vlastiti jezik, ali kao što vidimo to je više kod govornika malih jezika. I Hrvati naravno izražavaju zabrinutost s tom mogućnošću gubitka svojeg materinskog jezika. Na pitanje mislite li da kultura, svjetonazor, mentalitet jednog naroda mogu nastaviti postojati bez nacionalnog jezika, slažu se i Hrvati i stranci. Hrvati su sa 93% odabrali odgovor ne i stranci sa 89%. Time zaključujemo da je jezik iznimno važan za kulturu, svjetonazor i mentalitet određenog naroda. I kratko da zaokružimo ovo naše izlaganje, jezik igra središnju ulogu kad su u pitanju kultura naroda, identitet pojedinca i društvene grupe. On je oznaka društvenog statusa i društvene moći, on je snažno oruđe pri stvaranju i širenju ideologija, pri pozicioniranju na političkoj, ekonomskoj, društvenoj ljestvici, pruža važne uvide u neurologiju, psihologiju i lingvistički kapacitet ljudi. A s obzirom na društvene, kulturne, ekonomske i druge procese globaliziranog suvremenog svijeta koji nameće dominaciju velikih jezika, nužno je osvijestiti važnost malih nacionalnih jezika za budućnost njihovih naroda i kultura. I ovo anketno istraživanje pokazalo je da je jezik neodvojiv od identiteta i kulture, te dokazalo zabrinutost govornika hrvatskoga jezika za budućnost svojega jezika. Zahvaljujem na pozornosti.